Visoke ljetne temperature nerijetko uz stopu prate vremenske nepogode, koje mogu izazvati ogromne štete na usjevima, povrtarskim kulturama i voćnjacima. Zato poljoprivrednici očekuju da protivgradna zaštita bude spremna za djelovanje tokom cijelog ljetnjeg perioda. Poljoprivrednici naglašavaju da je protivgradna zaštita od velike pomoći kako bi se sačuvale zasađene površine, jer ako led uništi usjeve koji su teškom mukom proizvedeni, ostaćemo na goloj ledini bez prijeko potrebne hrane. Mnogo znači za poljoprivrednu proizvodnju. Prvo što štiti same usjeve i druga stvar štiti i ove plastenike, jer nekad kad bude jak grad jednostavno i pocijepa i foliju na plastenicima i budu ogromne štete od grada. Sa druge strane, semberski poljoprivrednici ističu da redovno uplaćuju doprinose za protivgradnu preventivu i samim tim očekuju da bude spriječena šteta koju može da pričini nevrijeme. Svi poljoprivredni proizvođači su na svim imanjima nekad imali neke štete i to je veoma poražavajuće za svakog poljoprivrednika, pogotovo sada kada su cijene astronomske, cijene koštanja velike. Iz udruženja voćara u Prijedoru ističu da su djelovanjem protivgradne preventive mnogo puta njihove fabrike na otvorenom bile sačuvane. Štete nisu toliko značajne kako su u susjednoj Hrvatskoj, na primjer. Stvarno, nadamo se da je to protivgradne i vjerujemo u to i mislimo da mnogo nam znači protivgradna zaštita što se tiče proizvodnje voće, jer voće ne možemo ponovo posaditi, ne može ponovo roditi ove godine, znači što je rodilo, to je to. Sezona protivgradne zaštite zvanično je počela od aprila mjeseca, a strijelci su spremni da po pozivu izađu u bilo koje doba dana ili noći. Jedan od njih je Jovica Ilić iz Bijeljine, koji se ovim poslom bavi punih 20 godina. Ja predstavljam 24 strelca opštine Bijeljina. Mislim da smo odradili za sad dobar dio posla. Gradonosni oblak nosi, primjera radi, 100 kila leda. I ako mi uspijemo da uništimo 60 kila, mi smo odradili previše dobar posao. Iz Republičke protivgradne preventive napominju da u ovom trenutku ima dovoljno raketa i da nema bojazni da strijelci neće reagovati na vrijeme. Ipak zbog klimatskih promjena postoji strah da će se u budućnosti povećati intenzitet atmosferskih nepogoda, što može dovesti do katastrofalnih posljedica.